Srdelica Nelica bila je mala, razigrana, vesela, plava ribica. Sretno je živjela u uvali sa svojim roditeljima dane provodila igrajući se sa ostalim ribicama iz susjedstva. I ne samo sa ribicama. Bili su tu i račići koji su je ponekad znali nestašno povlačiti kliještima za perajce, kao što u ostalom i nestašni dječaci znaju povlačiti djevojčice za kikice. Zatim hobotnica koja ju je živcirala jer bi svaki put pobjedila u košarci, odbojci ili rukometu. Nelica se uvijek pitala zašto. Bila je tu i sipica, koja bi je uvijek pobjedila u igri skrivača. Ona bi samo ispustila svoje crnilo i Nelica je ne bi mogla pronaći ni da ode do kraja oceana. Ali kada bi završilo vrijeme za igru, svi bi se povukli u svoje domove na hridi, grebene ili podmorski pjesak. Pa tako i Nelica. A ondje bi veći dio dana bila sama, jer mama i tata po cijele su dane radili. Doma bi dolazili na mrtvi i umorni jedva bi uspjeli očistiti peraje i počešljati ljuskice. Polegli bi na morsko dno i u trenu zaspali. Ujutro bi se probudili i odmah odjurili na posao. I tako iz dana u dan. Nenica ih je stalno molila da se malo poigraju s njome, ali oni jednostavno nisu za takvo što imali ni snage ni vremena. Nakon napornog radnog dana osjećali bi se kao sardine u konzervama. Zato se Nelica dosjetila da bi joj dobro došlo društvo u kući. Neka pseka ili braco. I koliko god je od drugih ribica slušala da braća i sestre ponekad znaju biti malo naporni, ipak ih je silno željela. No, za njih su njeni roditelji imali još manje snage i vremena. Stalno su joj govorili da se strpi, da još malo pričeka, da će doći i taj trenutak. A on nikako nije dolazio. Ipak, u dubini svoje male morske duše, Melica je vjerovala da će joj se ta njena velika želja kad tad ispuniti. Vjerovala je da će je Bog čuti i uslišiti joj molitvu. I uopće nije sumnjala u to. Znala je da je Bog posebno sjetljiv na dječije molitve, a ona je u njegovim očima također bila dijete, makar riblje. Ta vjeroušitelj Dupinio je govorio da su i ribe Božja stvorenja i da i njih on voli s tom mišlju Nelica mu se svaku večer sklopljenih perajica na mekom pjesku molila za bracu ili seku. Dragi moj Bože, molim te, daj mi seku ili bracu, može i oboje. Obećajem da ću biti dobra prema njima, da neću biti ljubomorna na njih, da ću ih čuvati, paziti i pomagati roditeljima oko njihova odgoja i da ću im nesebično davati svoju odjeću i igračke i da ću ih učiti prvim riječima i zaveslajima i da ću ih voditi u šetnju i da ću se igrati s njima i da ću im imena odabrati i da ću biti najbolja sestrica na svijetu. Samo mi ih pošalji. Molim te, dobri moj Bože. Prolazili su dani i noći. Ništa se nije događalo. Nelica je i dalje sama provodila dane u kući dok su joj roditelji radili. Samo ponekad navratili bi joj baka i djed, oni su živjeli u susjednoj uvali i bilo im je naporno plivati nekoliko milja do Nelice. Već su bili stari i nemoćni, mučila ih je reuma, slabo su vidjeli, a i plašili su se morskih pasa i ribarskih mreža. Zato su rijetko dolazili kod Nelice. Samo nekoliko puta godišnje, na Neličin rođendan i imendan i na obljetnicu braka njenih roditelja. Nelica im se jako radovala i jako bi tugovala kada bi se rastajali. A onda, jednog jutra, Nelicu je iz mirnoga sna prenula nekakva cika i vriska. Otvorila je snene okice i ugledala nestvaran prizor. U predvorju njene uvale brčkalo se veselo jato malih plavih srdelica. I radosno je mahalo i dozivalo je na igru. Nelici, ništa nije bilo jasno. Tko su sad oni? Odakle su došli? Što tu rade? I doka će tu ostati? I zašto se vesele baš njoj i zovuje na igru pored tolikih ostalih ribica? pridružila im se. I u tom trenutku osjetila kao da je s njima provela cijeli život. Osjećala se sretnom i ispunjenom kao rijetko kad u životu. Imala je zaista raznoliko društvo, ali ovo je sada bilo nešto posebno. U trenu je zavoljela te ribice, kao da su je braća i sestre. Osjetila je neku posebnu povezanost s njima nije si to nikako mogla objasniti. E, htjela je da zauvijek ostanu zajedno i da njihova igra nikad ne prestane. Je li ovo možda san? Prelijepi san nakon kojega će se probuditi i opet biti sama? Nije si htjela kvariti užitak tako tužnim mislima. Odlučila je uživati s njima dok su tu. Ili dok se ne probudi. Bio je to jedan od najljepših dana u životu. Bila je uvjerena da joj mama i tata neće vjerovati kad im ispriča što je joj se sve događalo. Kako se dan bliži o kraju, pomalo ju je počela obuzimati tuga pri pomisli da će je vesele srdelice napustiti, a da će se ona morati vratiti u kuću. A onda je kroz pličak ugledala nešto bijelo. Bila je to haljina jednog lijepog čovjeka koji je stajao na žalu i nešto govorio o okupljenom mnoštvu ljudi. Mora da je jako lijepo govorio i pametno, kada su ga tako netremice gledali i slušali. Kada je ugledao Nelicu, čovjek u bijeloj haljini sagnuo se prema njoj. Ona se preplašila i brzo odjurila u dubinu, misleći da je to neki ribar koji je želi uloviti i baciti na gradele. ili u neku kantu s puno soli, ili u limenu kuticu s puno ulja. A on joj se blagim glasom obratio. Ne boj se, Nelice, ja sam s tobom. Ja sam Isus. Znaš, ako ti tvoj vjeroučitelj Dupin to još nije ispričao, ja sam onaj koji je nedavno na istom ovom žalu množio one dvije ribice i nekoliko kruščića. Sada sam došao i tebi nešto slično učiniti. Samo ljudima sam umnožio ribice da ih nahranim, a tebi sam ih umnožio da te usrećim. Noćima slušam tvoje molitve i sada sam ti ih došao ispuniti došao bih bi i ranije ali imao sam mnogo posla usput evo baš jučer sam oživio jednu djevojčicu nadam se da se ne ljutiš na mene što sam te pustio da toliko čekaš evo ribice vjerovala si molila si i dobila si i to ne samo jednoga bracu ili seku nego cijelo jato idi sada i uživaj s njima cijeloga života sve vas volim i ne bojte se jer ja sam s vama makar ste u morskim dubinama i makar ste samo male, obične ribice, moje ste. Živela je u dubokom moru srdelica što se zvala Nelica. Zaigrana, vesela i sretna, okružena mnoštvom prijateljica. Roditelji stalno su je radili, pa je doma često sama bila. Željela je bracu ili seku o njima je svake noći snila. Mama stalno umorna je bila, a tata je radio do kasno. Zašto nema bracu ili seku, Nelici to nije bilo jasno. Svake noći molila je Boga da joj dade bracu ili seku. Ako treba, zbog njih bi iz mora čak otišla živjeti u rijeku. A onda je Isus jednoga dana darovao cijelo jato Neli. Znao je da sestrice i braću Mala Nela ponajviše želi. Stajao je na obali mora, posjedao gladne što se čude. Umnožio krušiće i ribe, usrećio Nelicu i ljude. Zvijek.